Evo, ja sam samo htjela predstaviti da je u petak tijekom rasprave u Hrvatskom saboru o zakonu o mineralnim gnojivima naš kolega Nikša Vukas pokrenuo inicijativu oko sazivanja tematske sjednice vezano za stanje u Petrokemiji, jer jasno je u kom smjeru idu događanja. Nakon toga je odrazgovarao sa članovima kluba i danas je pred vama potpisana inicijativa koju upućuje 5 zastupnika članova odbora za poljoprivredu, potpredsjednica Ružica Vukovac, Emil Daus, Željko Lenart, Ante Prkačin i Nikša Vukas. Od predsjednice odbora Marijane Petir traže sazivanje sjednice odbora za poljoprivredu u Petrokemiji, na koju bi bili pozvani predstavnici Vlade Republike Hrvatske, ministar gospodarstva održivog razvoja, ministrica poljoprivrede, predstavnici uprave Petrokemije, predstavnici najvećih pojedinačnih dioničara, znači PPD-a i INE, te predstavnici radnika, odnosno sindikata. Kao što ste danas čuli, mi kroz institucionalne mogućnosti tražimo odgovore o tome kakvo je trenutno stanje u Petrokemiji. Ne želimo nagađati, ali želimo ukazati da je vrući krumpir u ovom trenutku, najvrući krumpir u Republici Hrvatskoj, donošenje odluke o budućnosti Petrokemije. O toj odluci ovisit će ne samo budućnost oko 1300 radnika povezanih poduzeća i same Petrokemije, već će od tome ovisiti budućnost grada Kutine, ali i budućnost Sisačko-moslavačke županije i središnje Hrvatske, kao i razvoj poljoprivrede u Republici Hrvatskoj. Mislimo da u ovom trenutku nema važnije teme od ove za Vladu Republike Hrvatske i da od 3 mogućnosti zasigurno treba izabrati jedan broj da neće pogriješiti.